Veliko svima je dobrodošli u 33. nastavak Let's Play serijala s Lokomotivom. Pred nama je peto kolo ligaške faze Lige prvaka. Idemo u Prag, idemo igrati protiv Sparte i idemo po bodove koji su nam potrebni da bismo prošli među 24 najboljih, da bismo osigurali proljeće u Europi. Iako mislim da se ta knockout faza ne igra baš u proljeće nego tijekom drugog mjeseca, ali ajmo reći po prolazak i po proljeće u Europi, to jest po proljeću u Ligi prvaka. Nakon što smo u prošlom videu odigrali 1-1 protiv Olimpijakosa, u Ligi prvaka smo još dobili Ludogoreca rezultatom 2-1. Potpuno zaslužena pobjeda, iako je Ludogorec poveo u 50. minuti preko Vitrija. Možete vidjeti taj pogodak Ludogoreca, prošlo su po lijevoj strani, Vitri je zabio, je koji to je Čavlina imao na ruci, no nije uspio obraniti. U 73. je Beljo izjednačio na 1-1. Vidjet ćemo sada i taj pogodak, Bošković na Kačevendu, onda ovaj u prostor za Belju i Beljo u drugi kut za 1-1. A konačnih 2-1 djelo je Blaža Boškovića. Kačevenda je ovdje došao do lopte u prostor za Boškovića koji izbija 1-1, skoro 1-1 sa golmanom i zabija za tih 2-1 i za prvu pobjedu našu ove sezone u ligaškoj fazi Lige prvaka. Nakon što smo izgubili od Bajerna, igrali 1-1 sa Olimpijakosom, dobili smo Ludogorec, a onda smo u četvrtom kolu izgubili od Intera. Jednostavno, Inter je ovdje bio bolji, mi smo na kraju u 86. uspjeli smanjiti na 2-1. Taj je gol bio djelo Lenija Ilečića, duga lopta Raka na Ilečića i gol, ali 2-1 nije bilo vremena i dovoljno kvalitetnih prilika da se učini još nešto, ali Inter je bio bolji kada sve zbrojimo i oduzmemo i Inter je zasluženo došao do pobjede. No ne treba nas to previše žalostiti, imamo Spartu danas, imamo Red Bull u sljedećem kolu, to su dvije utakmice gdje trebamo tražiti bodove i gdje trebamo tražiti prolazak među 24. Trenutno smo na 26. mjestu sa 4 boda, jednako toliko ima i Milan koji je na 25. mjestu, zatim nekoliko klubova, zapravo dosta klubova, 9 klubova rekao bih ovako na prvu sa 6 bodova, 4 kluba sa 7 bodova, to je ovdje sve stisnuto. Tako da ako danas pobjedimo, sigurno ćemo zaključno sa petim kolom biti među 24, no naravno trebamo tu poziciju zaključno sa 8. kolom. Što se HNL-a tiče, igramo dobro, pobjede protiv Hajduka, Vukovara, Slaven Belupa, Gorice i Varaždina, remi sa Rijekom nas dovode na drugo mjesto. 36 bodova koliko ima i prvi Dinamo, Hajduk ima 33 i dalje ta tri kluba su se odvojila. 10 bodova između Hajduka i Gorice, onda je već malo, ajmo reći, gužva na sredini između Gorice koja je četvrta i Osijeka koji je osmi i je samo 5 bodova i to će biti borba za ta preostala dva mjesta u Europi. Što se kupa tiče, u drugoj smo rundi pobijedili protiv Osijeka 2-1 i u četvrtfinalu ćemo igrati protiv Hajduka, no to je sad već manje bitno, taj kup možemo to ostaviti sa strane. Bitno nam je da osvajamo ligu i pokušati što dalje otići u Ligi prvaka. A kad smo već kod Lige prvaka, idemo na tu utakmicu petog kola, idemo u Prag, idemo po ta 3 boda. Jednostavno, ako nismo sposobni uzeti 3 boda protiv Sparte, onda jednostavno niti ne zaslužujemo biti među 24 i proći dalje. Ekipa je standardna, osim što Karanfilov je inače u prvih 11. Iako on već pomalo gubi tu poziciju, mora igra dobro, mora igra sve bolje i mora polako uzima poziciju u prvih 11 na toj poziciji desnog krila. Ostalo je sve standardno, Čavlina na golu, Korea, Janković, Masilja, Alvarez u obrani. Alvarez bi mogao biti igrač kojeg će na ljetu trebati, možda već i na zimu trebati zamijeniti. Zatim Rak i Bošković, dva zadnja vezna, Mora, Deverić, Kačavenda i naprijed Belju. To je prvih 11 za bitku u Pragu. I utakmica je krenula, utakmica u kojoj već sam rekao tražimo 3 boda. Sve što nas zanima jesu 3 boda i ovo je malo prebrzo što ide, moram smanjiti brzinu. Da, sve što nas zanima jesu 3 boda jer ako želimo proći, ne možemo pristati na to da gubimo bodove protiv Sparte jer u tom bi slučaju za prolazak se trebali boriti protiv Liverpoola i Barcelone, čini mi se u zadnjem dva kola.
A ovo će biti gol. Esteban mora u 14. minuti. Ovo će biti pogledak. VAR ga je pregledavao. No na asistenciju mislim Blaža Boškovića. Da, Bošković odlično na drugu stranu mora iz nekog voleja nekakvim poluškaricama. Iako nisu to baš one škarice na koje smo navikli, ali tako nekako iz skoka. Skok šut, ajmo reći. Rukometni potez nogom i Esteban Mora nas dovodi u prednost, a mi idemo u novi napad. Korea, dugačka lopta, no to neće doći do Belje. No Kačavenda će pokupiti otpadak, jedan Kačavenda na Alvareza koji prolazi po lijevoj strani. Ipak je Sparta to nakratko otklonila. Mora Rak Bošković je izblokiran, bit će korner. Novi korner za nas, za sad smo bolji takmac prvih pola sata, no vidjet ćemo kako će se to sve razviti. Obično kada kažem da smo bolji, uslijedi to da primimo gol. Pa ajmo se sada nadati da tako neće biti i da ćemo uspjeti zadržati ovu prednost. Mora je izgubio loptu, Sorensen ide naprijed, Halinski ili tako nešto, Pešek do Čelustke. Ova češka imena je puno lakše čitati od nekih kakve znam imati, kakve smo imali protiv Karabaga, ona azerbajdžanska. To se ni ne trudim čitati, ali ajmo Čehe, već možemo. Krejči je izblokiran i bit će korner. Ovo je drugi zapravo udarac Sparte prema našem golu. No Krejči je izblokiran. Na prvu vratnicu ubacivanje neprecizno. Mora će sada uzeti loptu do Develića i proslijediti. Develić vuče kontru ili nekakvu polukontru. Develić je pretrpio prekršaj, već sam mislio da je izgubio loptu. No bio je prekršaj nad njime, a mi polako idemo prema kraju prvog poluvremena. I došli smo do kraja prvog poluvremena, 1-0 vodimo. Ovo samo ovako treba zadržati sa 7 bodova u 5 kola. Onako, ono što smo do sad vidjeli u prethodne, koliko smo, 2 sezone u Ligi prvaka, već smo naučili da je tih nekakvih 7-8 u nekoj možda malo izjednačenijoj sezoni, boljoj sezoni, 9 bodova je potrebno za prolazak. Tako da bismo mi bili na toj granici, kada bi došli do ovdje do pobjede, to bi bilo 7 bodova, bili bi negdje na toj granici. I onda u sljedećem kolu protiv Salzburga bismo tražili nove bodove. Moguće da bi u toj situaciji protiv Salzburga bio dovoljan i bod za prolazak. Od igrača koji su loši za sada, Beljo samo 6-4 ocjena. Također i Kačavenda je loš, umjesto njega će ući Stojković. Što se tiče kondicije, Blaž Bošković će izaći, umjesto njega Tomek. 3 izmjene za sada. Ostale su još 2 za zadnjih 15 minuta, ali ono što sam govorio, znači ako dobijemo ovo protiv Salzburga bi vjerojatno, nije sigurno, ali vjerojatno i bod bio dovoljan da dođemo do tih 8 bodova, a onda sa 8 nekako bi mirnije ušli, iako ne bismo bili sigurni za prolazak, mirnije bi ušli u ta zadnja dva kola gdje nemamo gotove nikakve šanse, ali ako dobijemo i ovu i protiv Salzburga, sa 10 bodova mislim da nema šanse da ostanemo izvan 24. 10 je minuta prije kraja. Prebacit ću na ovu oprezniju taktiku. Stojković ide u napad. Mora je uspio spustiti za Deverića. Opet Mora. Rak Tomek na Čuljka. Čuljak nije uspio zabiti. Da je ovo zabio, to bi već onda 90% bila pobjeda. Ovako samo korner za nas. Esteban Mora će izvesti ovaj korner. Naravno, troši se vrijeme, kao što i je instrukcija u ovoj taktici opreznio, a Čuljak na drugoj vratnici posprema loptu. Čuljak nas dovodi na prag 3 boda. Imamo još 2 izmjene, još ćemo malo time potrošiti vremena. Umjesto Deverića će ući, pa nemamo koga ubaciti, jedno da ubacim Stojkovića na desetku, a onda lijevo da uđe Leni Ilečić. Iako je Ilečić primarno lijevak, a mislim da je Mora primarno dešnjak. Sad ću sve izmiješati, Mora će prijeći lijevo, Ilečić desno.
I ostat će nam još kasnije jedna izmjena da još malo potrošimo vremena. Ladislav Krejić je dobio dva žuta kartona. Što je ovo, novi Đorž Šimunić? Možda je to dva Ladislava Krejića postoje. Da, dvojica Ladislava Krejića postoje. Ali, da, novi Đorž Šimunić moment. Dva žuta kartona, ali nema crvenog. Naravno, šalimo se malo. Referirajući se na onu utakmicu Hrvatske i Australije na svjetskom prvenstvu 2006. Mi se ovdje samo još trebamo potrošiti vremena i doći do nova tri boda. Čelustka će izbaciti, no Pešek neće uspjeti doći do lopte. Janković naprijed na Čuljka neprecizno, Mora skoro došao do lopte. Pulkrab se preziva golman Sparte. On će izaći s loptom i izaći van utakmice, ajmo se tako našaliti. 2-0 pobjeda, važna tri boda, jako važna tri boda. I sada protiv Salzburga odlučujemo o svojoj sudbini. Salzburg koji nakon pet kola ima 4 boda, 3 boda manje od nas. Slavija je na samo 3. A mi ovdje možemo vidjeti kako je dosta tablica izjednačena od 12. pa sve do 26. mjesta, sve u 3 boda. Od 12. Gladbaha do 26. Chelsea. Iza nas sa 6 bodova Juventus, Villarreal, Napoli, Chelsea sa 5 Milan. To su sve klubovi od kojih u zadnja 3 kola možemo očekivati da će oni napraviti određeni pomak rezultatski. Zato već mogu razmišljati o tome da nam protiv Red Bulla treba pobjeda, jer mislim da 8 bodova neće biti dovoljno za prolazak ove godine. Sa 10 bi bili, a mislim, sigurni, jer teško da baš 24 kluba mogu skupiti više od 10 bodova. Sad ću reći nešto za što treba biti jako pametan. Kad neko pobjedi, neko mora i izgubiti, tako da će ih 24 i više skupiti 10 i više bodova. Malo je vjerojatno i mislim da bi nam pobjeda eventualno protiv Salzburga osigurala. Ne bismo odmah nakon 6. kola imali matematički osiguran prolazak, ali po nekakvoj logici 10 bodova bi trebalo biti dovoljno za prolazak. I to je ono što nam je cilj ove sezone. A naravno cilj nam je i povećanje nacionalnog koeficijenta, pa ćemo vidjeti kako su ostali hrvatski klubovi igrali po tom pitanju. Dinamo je nakon 3. kola imao jedan remi i jedan poraz. Remi sa Kijevom, poraz od Marseja, izgubili si od Rena i to smo rekli da im je u ostalih 6 utakmica, nakon što smo vidjeli prve dvije, da im je Ren najteži protivnik, a pobijedili su Molde i Antwerp. Imaju isto kao mi, 5 utakmica, 7 bodova, 19. su, ali mislim da oni imaju puno veće šanse u zadnjih nekoliko utakmica doći do većih bodova. Mislim da imaju neke lakše utakmice. Slavija, AEK i Twente. Čak je moguće na papiru da oni dođu do sve tri pobjede, a sa sve tri pobjede oni bi vjerojatno ušli među 8. No nećemo baš očekivati da će uzeti svih 9 bodova, ali mislim da će među 24 najbolja kluba biti. S druge strane, za Goricu smo rekli da oni imaju jako male šanse nešto napraviti. Igrali su 1-1 u prvoj utakmici protiv Tobola. Onda smo rekli da imaju dosta teži raspored nakon toga, ali su remizirali sa Paokom i Konjasporom 0-0 sa svima i dobili Young Boys 2-1. Oni imaju još 2 utakmice. Možda u 6 utakmica koliko oni igraju, jer u Ligi prvaka i Europskoj ligi se igra 8 utakmica, u ligaškoj fazi u konferencijskoj ligi se igra 6. Obzirom da oni igraju samo 6 utakmica, možda i ovih 6 bodova bi već bilo dovoljno za prelazak među 24, a mislim da bi sa 7 sigurno bili sigurni. Da vidimo proteklih sezona, 24. je imao 7 bodova, zatim je 24. imao 6 bodova i 24. je imao ovdje 5 bodova. Prije toga su bile grupe. Znači, tih 7 bodova bi vjerojatno bilo dovoljno za prolazak. A Gorica u zadnje 2 utakmice ima Genk i Newcastle. Mislim da nisu favoriti uzeti taj bod. Možda protiv Genka, ali protiv Newcastle nikako. Pa ćemo vidjeti. Svakako vidimo dobre rezultate u međuvremenu, pa ćemo vidjeti kako sada stojimo po pitanju nacionalnog koeficijenta. 37,925, to je i dalje samo 13. mjesto za sljedeću sezonu, iako je Češka na 38,2,
Oni su blizu, njih bi možda mogli prestići i doći na 12. mjesto. Iza nas Ukrajina je sa 36-1-2 blizu, ali mislim da imamo veće šanse prestići Češku nego što Ukrajina ima šansu prestići nas. Ono što je bitno za napomenuti, 13. ili 12. mjesto nema apsolutno nikakve razlike, već sa 11. bi bilo razlike što se tiče klubova u Europskoj ligi i u Konferencijskoj ligi, no to nije nešto što nas pretjerano zanima što se nas kao Lokomotive tiče. I to je sve za danas. Vraćamo se ne sutra, nego preko sutra sa Liverpoolom. Zašto nas nema sutra? Pa zato što sutra igra Hrvatska protiv Maroka, a to znači da na scenu stupa i naša karijera sa Hrvatskom na svjetskom prvenstvu i sutra ćete vidjeti prvu utakmicu grupne faze te reprezentativne karijere, jer jednostavno moramo nešto napraviti i po pitanju svjetskog prvenstva. To će biti mali doprinos, a onda se preko sutra ponovo vraćamo sa Lokomotivom i sa karijerom s Lokomotivom, kao što sam rekao, protiv Liverpoola. A dok čekate te videe, prvo protiv Maroka, onda protiv Liverpoola, svakako lajkajte ovaj video, pretplatite se na kanal, uključite zvonce za obavijesti, ako još niste nabavili FN23 i želite to učiniti što je jeftinije moguće, provjerite link u opisu videa, mislim da vam možemo s time pomoći. I nakon ovih lijepih želja i pozdrava, ostaje mi da se odjavim, uživajte uz svjetsko prvenstvo i lijep pozdrav!